Dobar dan, dragi ljudi. Moje ime je Olivira. Ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaxu i hvala vam što ste na mom kanalu. Sada bih s vama razgovarala o tome kako možete naučiti nešto iz prošlih veza, odnosno kako možete izvući vrijedne informacije. Mnogi misle da ono u svakoj novoj vezi će nešto sve biti potpuno drugačije, međutim to ne funkcionira tako. Dakle, mi nosimo paketiće sa sobom kao da ste u ruksak stavili sva iskustva, sva uvjerenja, sve nekakve stvari koje vas muče. Jednostavno s tim paketićem idete dalje u novu vezu. I postoji mogućnost da su vam veze slične, čak je moguća i situacija da su sve gora od gore. Naravno, ovi koji imaju nešto bolje iskustvo o ljubavnim vezama reći će da ima i neki slični stvari koje su bile dobre. Voljela bih da iz svakog tog iskustva nešto naučimo, jer se kaže da nešto nije dakle loša stvar koja vam se dogodila, ako mi iz toga izvučemo vrijednu lekciju, dakle ako smo nešto iz toga naučili, onda je svako iskustvo jako vrijedno jer nas tako gradi kao osobu i tako postajemo mudriji. Kako ćete to napraviti, odnosno kako ćete same za sebe analizirati što ste naučili iz prethodnih veza? Pa vas ljubazno molim da uzmete jedan komad papira malo veći, dakle jednostavno ili otvorite neku veću bilježnicu ili rokovnik što imate blizu sebe i pokušajte se sjetiti kako je izgledao početak vaše prošle veze. Dakle, sjetite se tih prvih trenutaka upoznavanja, kada ste tek uopće obratili pažnju jedno na drugo, tih trenutaka kada je vaša veza se gradila, kako je to izgledalo, ti prvi susreti, kako ste ih organizirali, na koji način ste provodili vrijeme, kako je kasnije išlo vezano za intimne odnose, kakve su bile reakcije nakon toga, kako je uopće izgledala ta sve veća i veća povezanost, na koji način ste razvijali vezu da ide prema nekom smjeru vezivanja i sl. I onda se sjetite isto tako kako je bilo kad je nešto krenulo u onom smjeru koji vam se nije sviđao. Jer naravno na početku svake veze mi imamo nadu i osjećaj da će biti sve lijepo. Naravno, vrlo vjerojatno vam je i ta osoba jako zanimljiva, možda ste se i zaljubili, pronašli ste sigurno puno, puno lijepih osobina kod te osobe, ali u nekom trenutku, ako je ta veza završila, ste primijetili da postoji nešto što vam se ne sviđa. Onda napišite što je to bilo što vam se nije svidjelo u toj vezi, odnosno kako ste primijetili prve znakove da nešto nije u redu. Kako je to bilo, koji događaji su uslijedili, na koji način dakle, ta osoba reagirala i kako ste vi reagirali. I onda to lijepo razradite onoliko puta koliko je bilo, dakle koliko je bilo slučajeva. Ako je bilo puno slučajeva gdje vi niste bili zadovoljni, gdje ste bili razočarani, ali odmah od početka gdje ste primijetili da nešto ne štima, napišite one bitnije događaje koji su obilježili vašu vezu. I dajte si tu prostora i vremena da se sjetite naravno i tog svega što je prethodilo tome, kako je to završilo, odnosno kako ste vi u tome sudjelovali, a kako je sudjelovala druga osoba. Onda sljedeća stvar koju si trebate napisati tu je, su osobine, dakle jesu osobine osobe s kojom ste bili u vezi. Pišite sve živo što se sjetite oko te osobe, dakle naravno da svaka osoba ima niz pozitivnih osobina, odnosno vrlina, ali isto tako ima i neke nedostatke, to jest mane. Tako imamo svi. Pa molim vas da napišete sve lijepo što se možete sjetiti kod te osobe, a onda se sjetite i nekih osobina koje vam se uopće nisu sviđale, pa i njih popišite. I onda kada sve to završite, kada se ovako baš dobro, dobro sjetite te svoje prošle veze, ili možda veze koja je sada još uvijek traje, ali vi želite je privesti kraju, dakle možete je na neki način već doživljavati kao vezom koja je na zalasku, i onda to sve skupa sagledajte i analizirajte gdje ste vi u svemu tome. Dakle, puno stvari mi dobijemo u svojoj glavi kada nešto napišemo na papiru. Nama se inače misli jako onako često roje, vrte se u krug, izmišljamo priče, dodajemo, smišljamo što bi mogli promijeniti u prošlosti da smo reagirali drugačije i sl. Dakle, vi sad ovdje pišete činjenice onako kako vi vjerujete da je situacija izgledala. Naravno, kada bi to isto radio vaš partner ili partnerica, oni bi vjerojatno drugačiju situaciju napisali, ali to je normalno. Dakle, mi svi ljudi
imamo drugačija iskustva, imamo svoju percepciju temeljem koje zaključujemo neke stvari. Tako da, evo, popišite si sve to zajedno i onda razmislite kako ste vi reagirali u tim situacijama. Kakvi su bili vaši osjećaji? Dakle, kako je, što je vas, dakle, što vam se okidalo iz prošlosti vezano za te situacije? Dakle, što ste vi u sebi nosili kada se to događalo? Jesu se pojavili neki strahovi, nekakva neugoda, nelagoda, nekakva razmišljanja koja su se vezala za događaje koji su bili. I sad tako, ako je bilo još i prethodnih veza, popišite i te prethodne veze na isti način. I onda pogledajte i sagledajte koje su to osobine koje su slične, odnosno kao vrline svim tim vašim partnerima, ako je bilo više veza, odnosno koje su negativne stvari koje su slične u tim vašim vezama. I naći ćete neku poveznicu sigurno. Dakle, ako ti vaši partneri imaju neke pozitivne osobine zajedničke, popišite koje su to pozitivne osobine. I to su onda osobine koje se vama vjerojatno najviše sviđaju kod druge strane. A onda popišite isto tako ove negativne stvari, odnosno nedostatke ili mane, i to će biti karakteristike koje se vama ne sviđaju, ali vrlo često ih partneri u vašim vezama imaju. I onda se sjetite da je to nešto što je vama nije privlačno. I onda naravno trebate dalje razmišljati što ćete s tim, odnosno kakve asocijacije to u vama budi, na koji način vi na to reagirate, kako reagirate na vrline partnera, odnosno kako reagirate na neke nedostatke partnera. I zapravo puno toga je u nama. Najvjerojatnije mi imamo neke obrasce, odnosno imamo nekakva sjećanja iz djetinjstva, odnosno gdje smo upili kako veze trebaju funkcionirati i što je u vezama bitno. I možda iz ovog svega, kada vi to sebi stavite na papir i analizirate i vidite svoje reakcije, možda ćete prepoznati i neki obrazac kod sebe, odnosno to nešto što vam se sviđa ili ne sviđa u vlastitim reakcijama, a isto tako što vam se sviđa ili ne sviđa u prethodnim vezama. Ako uočite što je to, onda naravno izađite mudriji s tim iskustvom i onda kod sljedeće veze razmišljajte što možete od toga primijeniti, odnosno neka svoja ponašanja korigirati, a možda neke stvari koje ste tamo zanemarili, stavili po tepih, sada trebate reagirati odmah i vidjeti može li se to što mijenjati. Ako ne može, naravno trebamo razmišljati hoćemo li ostati u toj vezi. Nažalost, mnoge dame mi u komentarima pišu kada je riječ o manipulatorima da su puno toga vidjele, ali nisu jednostavno reagirale, onda je vrijeme prolazilo, pa je prošlo 5, 10, 15, 20, pa čak i 30 godina. Ako izađete mudri, dakle ako ste imali tu jednu vezu, nju razradite, pa onda po njoj vidite koje stvari vam se sviđaju i koje ne sviđaju, a isto tako probajte analizirati što vi iz toga ste naučili. Dakle, moji zaključci o mojim vezama su: ja želim u životu više toga, toga i toga, a želim smanjiti, odnosno skroz možda i da obrišete varijantu da vaši partneri imaju takve i takve osobine. I onda kad na početku, kada nekoga upoznate, primijetite neke od tih stvari, vi ćete se sjetiti da je to nešto što vama ne odgovara. Mi smo skloni upadati stalno u iste obrasce dok to ne riješimo. A kada riješite, onda će vam biti lakše to i prepoznati, moći ćete reagirati, jer najbitnije su naše reakcije. Dakle, najbitnije je što vi napravite odmah na početku. Ako vi neke stvari pustite da se događaju, nadajući se da će se one promijeniti, vjerujte da neće, to je nešto što u budućnosti može samo kulminirati. I ako ste vi, ne znam, na početku neke stvari zanemarivali misleći, znate ono, mladost, ludost, pa smirit će se, pa neće valjda opet, pa neće valjda uvijek tako, vjerujte da hoće, najvjerojatnije će vam biti sve gore. Dakle, jako je bitno da vi prepoznate sami kod sebe što hoćete, što želite, što je za vas idealan ljubavni odnos, odnosno što je za vas prihvatljivo i kakav život želite živjeti. Nažalost, mnogi od nas sebe uopće ne znaju i ne znaju uopće kako su upali u neke situacije. Znala sam nekad razgovarati s ljudima i onda kažu, ma nemam pojma što mi je bilo, to me podsjećalo na nešto, ušlo sam s najboljom namjerom i na kraju se pokazalo kao loše. To je oni dragi, dobri ljudi koji su empatični, koji uvijek u svakom pronađu nešto lijepo, čak i kad ta osoba se zaista ponaša nevjerojatno. Dakle, neko izvana kada gleda te situacije reći će ono, pa dobro, ono, što ti je bilo da uopće budeš takvom osobom, a vi ćete možda misliti,
pa Bože moj, treba dati šansu svakome, ima tu i lijepi stvari. Ponekad mi jednostavno se zadovoljavamo s puno manjim od onoga što zaslužujemo. Molim vas da to ne radite u životu, niti privatno, niti poslovno. A neki ljudi baš to rade. Stalno se zadovoljavaju s manje. Zašto to činite? Možda vam je netko u djetinjstvu rekao da ne vrijedite, da ono nikad od vas ništa, da vi ništa ne možete napraviti, odnosno da ćete vi propasti, da će nešto s vama biti grozno. Zašto? Zato što niste slušali njih i zato što možda niste radili ono što oni od vas očekuju. A tko su bili oni? Možda neki vaši roditelji koji nisu pretjerano ni bili mudri, možda ni sami nisu bili primjer za neke stvari, a puno toga su tražili od nas i ne samo to, rješavali neke vlastite frustracije koje su oni imali u djetinjstvu, a kojih uopće nisu bili svjesni. I ono što je najgore, mi kad smo djete, ti roditelji se prema nama znaju ponašati kao da su najpametniji na svijetu. Vrijedni su oni roditelji koji shvaćaju da nisu najpametniji, pa ako nešto ne razumiju, onda ili potraže pomoć ili pitaju nekoga, ali se ne postavljaju kao da su glavni autoritet samo zato što su nekoga rodili. Roditi nekoga može bilo tko ko nema zdravstvenih problema, dakle svako ko je zdrav na određeni način može produžiti vrstu, pa to ne znači da smo zbog toga i mudri. Tako da ako imate svoju djecu, isto se sjetite da treba se informirati, treba naravno i pročitati ono koje je šta da bismo znali na pravi način pristupiti, praviti se pametan samo zato što smo odrasli ili samo zato što imamo godine ili samo zato što ste roditelj, to stvarno nema smisla, a vi koji ste se našli u situaciji da ste djeca takvih roditelja, najbolje znate o čemu govorim. Tako da molim vas, nemojte ponavljati te pogreške, vidite što hoćete u životu, vidite što želite, nemojte biti žrtva prošlih loših iskustava, nego naučite na tome i krenite sretni dalje. Hvala vam puno što ste na mom kanalu, hvala vam puno što pratite, vidimo se i na webinarima, odnosno programima koje organiziram. Jedan od njih je Moćna ja u koji se još možete uključiti. Bila je snimka prošla, odnosno uživo prošli tjedan koji sada možete dobiti snimku. A sljedeća tri druženja su sada kroz 11. mjesec. Biće mi drago da nam se pridružite. Kotizacija je 100 kuna, dakle možete to pratiti od 8 sati uživo u terminima koji su unaprijed definirani. Biće dolje u opisu videa link. Ako ne možete, možete kasnije pogledati snimku. Imamo 11.11. mini konferenciju, odnosno webinar, kako pomoći sebi kada se sve oko nas ruši. Kotizacija je 50 kuna, ja ću biti s vama sat vremena uživo, a također bit će i snimke dragih žena, poslovnih žena, koje će vas inspirirati svojim primjerima i koje će vam reći kako se one snalaze u ovim situacijama i ovim izazovnim vremenima. I to je naravno bonus na ovo moje predavanje, odnosno webinar. Biće mi drago da se družimo, bit će mi drago da mi dalje postavljate pitanja. Hvala vam puno na predivnim komentarima, hvala vam puno na pohvalama. Drago mi je što imam posla, pod navodnike posla, sa predivnim ženama, dragim ljudima, odnosno i ženama i muškarcima, koji su itekako optimistični, puni neke topline, puni ljubavi i drago mi što na kanalu je zaista takvo društvo i takva ekipa. Hvala vam puno, uživajte u danu i želim vam svako dobro.